Prije 5 godina pomislio sam da sam te izgubio. Znam da ne bih to ponovno preživio. Udaj se za mene. Hoću! Gospodarice, imam vijesti za vas. Neće biti vjenčanja. Filip me je zaprosio. Ljubav ne mora uvijek završiti dobro, zvjerčice. Dokazat ćemo ti da nisi u pravu. Učinili ste veliku stvar. Unatoč vlastitoj prirodi odgojili ste ovo dijete. Od večeras ti si draga Aurora. Moja kći. Neće biti vjenčanja! Što si učinila? Idemo kući odmah. Aurora! Disneya. Zlurada je sada prijetnja svima nama. Učinit ćemo sve da te zaštitimo. Vidi, vidi. Ovog listopada. Nikad ne znaš što ti se sprema. Idite dalje. Od bajke. Čekaj! Ovo nisi ti. Ne poznaješ ti mene. Gospodarica zla, 2. Reci mi da je mrtva. Ondje je bilo drugo stvorenje. Provela si godine brinući se za čovjeka. Vrijeme je da brineš o svojoj vrsti. Listopad 2019.